Ponoćni vjetar kruži nebom i pjeva. Noćas bih mogao napisati veoma tužne stihove. Večeras je bila predivna večer u dvorani Pučkog učilišta koji je podržao grad Imotski na način da smo obilježili dan Valentinova, dan zaljubljenih, da se podsjetimo i mi koji danas volimo, koji smo voljeli, koji ćemo voljeti, da je to dan gdje možemo prepustiti sebe i svoju dušu da nam bude lijepo. U večerašnjem prilogu interpretiran je predivan recital ljubavne poezije, čije pjesme su upravo bili stihovi i Matoša, i Krančevića, i Žak Prevera, i Pupačića, i mnogih drugih domaćih hrvatskih pjesnika, kao i stranih koje sam navela, a naša mladost u svojoj interpretaciji zasigurno dala je sve od sebe da publika bude vesela, da pljeska, jer je to publika i pokazala svaki put iza svakog sugovornika i govornika svojim pljeskom. Osim poetskog dijela, u drugom dijelu večeri održala se glazbena interpretacija koju su izvodile dvije djevojke solo pjevanjem uz pratnju gitare, a njihova imena smo već i objavili, tako da možete i uz ovu moju izjavu i popratiti imena i poetske interpretacije kao i glazbene. Drago mi je da se ovakva večer dogodila u Imotskom. Ovo je jedna večer gdje ne treba stariti, gdje se čovjek osjeća jako dobro i gdje shvaća kad se napoji ljubavlju, kad još nešto više kaže od ljubavi i sebe podari nekome uz ljubav i za ljubav, da može i dalje živjeti kao čovjek.